U društvenom prostoru u Fažani nedavno je u organizaciji fažanske udruge Beat Kids 101 održana informatička radionica pod nazivom Monhek, koja je bila posvećena proslavi 50. obljetnice slijetanja prvih ljudi na mjesec. Riječ je zapravo o međunarodnom projektu, odnosno okupljanju gdje mladi ljudi diljem svijeta rade na stvaranju projekta ili se igraju na zadanu temu, a u kojeg je uključeno oko 40.000 djece i mladih iz više od 50 zemalja svijeta. Ideja je da oni objave nekakav zadatak kojeg treba riješiti. Ove godine zadatak je da se nekako mjesečno vozilo, mjesečak bagi kreće po površini mjeseca, pazeći da se ne prevrne, da ne padne u provaliju, da stigne do svog cilja na način koji je zadan. Djeca imaju smjernice i onda svojim idejama, svojom maštom razvijaju taj zadatak. Riješit će ga danas do kraja dana. Svoje rezultate poslat će na tu zajedničku platformu gdje će cijeli svijet moći vidjeti što smo mi to Fažanci, naše djece, što su napravili. I tako su djeca polaznici radionice, njih 15-ak, pomno i svesrdno radili na programiranju svemirske igrice na mjesecu. Radio sam da bagi ide i vozi kad padne, onda stisnemo ovaj križ i vrati nam se pozadina na mjesecu. Jesi uspio u svemu tome? Mislim da jesam. I kako je tebi išlo programiranje zadatka kojeg ste dobili? Pa evo, dobro, mi sad radimo taj neki kao stroj, kao autić koji se vozi po mjesecu. I što morate isprogramirati, na koji način? Moramo napraviti da se vozi po mjesecu i da ne se pasti u rupe i da kad dođe do kraja da se nešto dogodi. Ovo je događaj zamišljen ne samo kao programiranje, nego i međusobno druženje, pa su nakon radionice djeca sa svojim mentorima otišla na sladoled. Tijekom ljetnih praznika udruga Beat Kids 101 planira još neke aktivnosti. Kasnije ćemo imati jednu radionicu na temu izrade web aplikacije, će ova naša mala djeca naučiti kako se rade aplikacije na internetu. Imamo i normalno naše natjecanje Robot trka na prstenac koje će biti zadnje kolo u Barbanu gdje također sudjelujemo, tako da će nam ovo ljeto biti relativno bogato tim događajima. A Ugo Šuran, član fažanske udruge i polaznik radionice, trenutno je vodeći u natjecanju Robot trke na prstenac, ima velike šanse da na kraju bude ukupni pobjednik natjecanja. Nadam se da će mi ići dobro koji prošli put, da zadržim to prvo mjesto. Evo, kako si vježba? Pa dosta i počet će isto valjda prije natjecanja još pripreme. Više s ove radionice i ljetnim aktivnostima udruge Beat Kids 101 donosimo u jednoj od idućih izdanja Kronike općine Fažana koja je na programu TV Nove nedjeljom u 19 sati.